U novom broju novosti, pobačaj u Ustav. Ustav SFRJ iz 1974. sadržavao je odredbu o pravu čovjeka da slobodno odlučuje o rađanju djece, koju su u nekom obliku prenijele i četiri države nastale raspadom. Hrvatska nije među njima. Dok HDZ-ova vlada već petu godinu ignorira rješenje Ustavnog suda, pojedine inicijative i stranke nastoje pravo na pobačaj unijeti u Ustav. Đorđe Gardašević, profesor ustavnog prava na Pravnom fakultetu u Zagrebu. Plenković suviše lako odbija argumente kritike. Tko je popalio žito? Na pitanje tko zapravo kontrolira poljoprivredno zemljište Ukrajine, koje sa svojih 33 milijuna hektara ekvivalentno 1/3 ukupne obradive površine Europske unije, odgovorio je Američki progresivni institut Oakland u svom istraživanju pod naslovom Rat i pljačka, preuzimanje ukrajinskog poljoprivrednog zemljišta. Čitajte novosti.